Lokalni izbori 2021. Poštovani slušatelji Zabavnog radija, čitatelji 01 portala, nastavljamo našu seriju razgovora s kandidatima za zagrebačkog gradonačelnika. Ponovo smo ovdje kod zagrebačkih fontana, a naš gost danas i sugovornik je kandidat Mosta za gradonačelnika grada Zagreba, saborski zastupnik, gospodin Zvonimir Troskot. Gospodine Troskot, dobar dan. Dobar dan vama. Evo, među prvima ste krenuli u kampanju, idete po kvartovima, čini mi se da je to krenulo u Sesvetama. Što ste u međuvremenu u ova 2-3 mjeseca ili 4 saznali u razgovorima sa sugrađanima? U pravu ste prije svega, stvarno smo u kampanji već dosta dugo, prvi smo krenuli i od svih kandidata imamo najjasniju sliku iz razloga što nismo ulazili u nikakve pregovore i dogovore, nego smo se oslonili na vlastite snage, na vlastitu organizaciju koja je iznjedrila mene onda kao kandidata. U razgovorima sa ljudima, ono što smo imali prilike čuti i razgovarati s njima, je da su ljudi stvarno željni promjene. Iz razloga što svaki kvart u gradu Zagrebu je priča za sebe. Ja to često znam reći da je zapravo to, Zagreb je zapravo, čine ga gradske četvrti koji su mali gradovi za sebe i svaki ima svoju neku posebnost. I u tom smislu, u tim posebnostima koje te gradske četvrti imaju, ono što vide zapravo građani da se ništa ne događa. Da se recimo vrtići i škole ne obnavljaju još od razdoblja kada je Zagreb imao onu veliku poplavu 63. godine. Nakon toga su izgrađeni najveći broj škola i vrtića koje nisu obnovljeni. Jel? Neke prometnice datiraju još iz 1938. godine kao što je ona Dugoselska cesta. Ljudima su poskupile komunalije. Dakle, što imaju veliki strah po pitanju obnove grada Zagreba, u godinu dana se nije apsolutno ništa napravilo i imaju strah otići sam do centra grada Zagreba gdje bi htjeli možda popiti kavu sa svojim prijateljima, susjedima, možda recimo odvesti nekoga turista koji je možda mogao doći zbog korone i tako dalje. Međutim, taj dio grada je postao jako opasan, a s druge strane se ništa ne radi. I u tom smislu građani grada Zagreba, ono što mi komuniciraju i ono što govore, je da su spremni na promjenu, da konačno krenemo iz temelja mijenjati grad Zagreb koji je uistinu bi trebala biti europska metropola. Velika je gužva u utrci za mjesto gradonačelnika. Što je vas osobno motiviralo da uđete u tu kampanju i očekujete li još kandidata? Osobno me je motiviralo pa ljubav prema Zagrebu. Ja sam se ovdje rodio i ovdje sam išao u školu, dobio sam prvi posao. Dakle, Zagreb grad je moj grad i ne samo da je moj grad, nego sam rođen u Zagrebačkoj Dubravi, rastao sam u Maksimiru da bi sad živio na zapadu grada Zagreba. Tako da ga stvarno uistinu i dubinski ga poznajem. I to je jedini grad, recimo, kada sam se vraćao sa svih putovanja iz svijeta, gdje bi srce kucalo uistinu na povratku po slijetanju na Pleso. Što se tiče samih kandidata, ima ih jako puno, međutim ja to pozdravljam iz razloga što živimo u doba pluralizma i mislim da će svaki od građana grada Zagreba na ovim izborima moći izabrati onoga kandidata za kojeg će smatra da će ga, odnosno da će ta osoba najbolje predstavljati dakle, interese tih građana kao gradonačelnik, odnosno gradonačelnica. Što će biti vaši prvi prioriteti? Je li to rekonstrukcija gradske uprave, holdinga, financije, obnova od potresa? S obzirom da sam ja radio dugi niz godina u financijskom sektoru, bit će to uspostava jednog financijskog reda, iz razloga što na kraju dana nitko ni ne zna koliko je grad Zagreb dužan i koliko su obveze grada Zagreba, a s druge strane i zagrebačkog holdinga. To automatski znači i operacionalizacija poslovanja, odnosno vidjeti ko su te osobe iz uprave s kojima ću moći surađivati kao gradonačelnik. Ali ovakav model postojeći jednostavno neće biti moguć. Nametnula se ta tema otpuštanje, pripremate otpuštanja, zapošljavanja nova? Nama u Mostu općenito je čovjek najveća vrijednost u društvu, tako da ne bismo se mi igrali tako sa tim terminima. Ono što je sigurno jest da postoje određeni ugovori o djelu gdje se ljudi zapošljavaju od 2 do 9 mjeseci, gdje se rade određeni administrativni poslovi koji bi zapravo trebali po zakonu o lokalnoj upravi i samoupravi raditi zaposlenici, odnosno službenici u gradu Zagrebu.
Ukoliko je to slučaj, onda ću kao gradonačelnik grada Zagreba zapravo biti primoran zapravo štititi zakone Republike Hrvatske i da te poslove rade stvarno službenici koji su tamo u stalnom radnom odnosu. Međutim, takve odluke pravi menadžer može donijeti tek nakon prave analitike kad se vidi stvarno koji su to ljudi kojima je plaćen posao, a da stvarno ne rade za tu plaću, i to će nam biti kriterij. Ali svatko onaj tko će htjeti raditi, bit će dobrodošao. Naravno da bi posebno u ovoj situaciji gradonačelniku bilo izuzetno teško provesti sve ono što želi ako nema podršku u gradskoj skupštini. Vaša lista za gradsku skupštinu i koga vidite tu kao moguće suradnike, da tako kažem, u provođenju vaše politike? Ovo je jako dobro pitanje i baš ovo nadovezuje se na broj kandidata koje vidimo na cijelom tom spektru za grad Zagreb. Što se tiče bilo kakvih koalicija, nama ne dolaze u obzir one stranke, odnosno oni nezavisni kandidati koji su dio već viđenih političkih struktura, iz razloga što mi kao Most Zagreb želimo gradu Zagrebu ponuditi nešto novo, jedno novo lice i približiti ga zapravo evropskoj metropoli gdje i pripada. I svaka koalicija sa strankama, odnosno sa ljudima koji su dio starih političkih struktura, jednostavno neće moći doći u obzir. Imate li neki projekt koji bi mogao ovako privući građane, baš projekt, neki novi? Pa evo, ono što mi je dugo na srcu jest Jarunski most. I ono što mislimo raditi jesu poduzetničke zone, posebno poljoprivredne poduzetničke zone koje vidimo recimo na sjeveroistoku grada Zagreba, gdje vidimo ogroman potencijal jednog Sesvetskog Prigorja i s druge strane jugozapada grada Zagreba, i to smatramo kao jednim velikom strateškom točkom iz razloga što vidjeli smo i sami za vrijeme korone koliko nam je zapravo samodostatnost bila prijeko potrebna i koliko smo mi zapravo ovisni o uvozu hrane, u Sesvetskom Prigorju i na jugozapadu grada Zagreba imamo ogromne površine koje možemo iskoristiti upravo za ekološku proizvodnju poljoprivredne hrane. S treće strane, dakle, pomoć sa infrastrukturom, recimo ove stare ceste koje već čekaju, primjerice Jarunski most, Dugoselska cesta, Vatikanska cesta, kojima ćemo moći omogućiti, ili Met Potoki, kojima ćemo omogućiti građanima da nismo više toliko u ovim gužvama, nego da se možemo slobodno kretati gradom Zagrebom. A s druge strane, ono što je žarišna točka je da konačno krenemo u obnovu grada Zagreba, jer je to dugoročni projekt, dugogodišnji projekt, s kojim nažalost ni nakon godinu dana od samoga potresa, a evo sad još malo dolazi godišnjica, nismo se još pokrenuli. Neki su rekli da je dosadašnji gradonačelnik brojnim socijalnim pravima zapravo kupovao glasove građana, međutim činjenica je da su socijalna prava i socijalni standard u gradu Zagrebu izuzetno visoki u odnosu na ostale dijelove Hrvatske. Mislite li to mijenjati ili još nešto dodavati? Jako mi je drago da ste mi postavili to pitanje. Jedna od važnih komponenti socijalne politike je dugo godina bila mjera roditelj-odgajatelj. I mi ćemo sa tom mjerom nastaviti, nećemo mijenjati po tom pitanju ništa, osim što smo uspjeli nadograditi naš model B, gdje ćemo roditeljima i odgajateljima omogućiti da rade pola radnoga vremena, a s druge strane da mogu pola radnoga vremena koristiti mjeru od roditelj-odgajatelj. U toj modelu B, dakle, koji će korisnici te mjere moći odabrati, bilo da će biti u starom modelu ko što sada vrijedi ili ovom kojeg smo mi ponudili, dakle, roditelji će to moći birati, ali su višestruki benefiti te mjere iz razloga što prije svega roditelj-odgajatelj ne gubi posao, odnosno ostaje u radnom odnosu. Financijski će mu to biti isplativije jer smo izračunavali da će više novaca dobivati na način da paralelno radi i da koristi mjeru. I s treće strane, to će biti i manji proračunski rashodi iz razloga što će se onda u modelu B, dakle, smanjivati, dakle, novac prema roditeljima i odgajateljima. Međutim, ono što je najvažnija tu stvar u samoj politici Mosta, nama socijalna politika, pogotovo roditelj, odgajatelj i naša djeca, nisu trošak, nego je to investicija za budućnost. Dosadašnji gradonačelnik, stalno se vraćamo na njega, isticao je tu multikulturalnost, multikonfesionalnost Zagreba. Hoće li Zagreb i dalje biti takav? Zagreb će biti takav. Otvoreni grad. To je metropola. Osobno sam živio recimo u jednom Singapuru gdje je prisutna multikonfesionalnost, različite rase, različiti jezici,
gdje recimo u Singapuru imate i 4 službena jezika, gdje premijer, da bi se mogao obratiti svima koji žive u Singapuru, govori engleskim jezikom. Naravno, mi u Zagrebu ne moramo govoriti engleskim jezikom, možemo govoriti našim hrvatskim, ali ta jedna, da će moći sve nacije koje će god htjeti živjeti u gradu Zagrebu, sve religije, dakle svi će biti pozvani, a zapravo i to i jest naš grad Zagreb. Sjetimo se Penkale, sjetimo se Bolea, sjetimo se svih tih velikana koji su živjeli u gradu Zagrebu, koji su nam pomogli da ima konture jedne europske prijestolnice koje i dan danas svjedočimo. I ja mislim da je to jedno pravo bogatstvo koje ćemo i dalje njegovati. Široj javnosti ste zapravo postali poznati po inicijativi Narod odlučuje. Po svim pravilima i lokalna zajednica, dakle i grad Zagreb, može raspisati referendum. Mislite li neka ključna pitanja za građane rješavati možda referendum? Apsolutno. Mi ćemo imati takozvane čak i male, ne klasične referendume, ali ćemo imati na nivou gradskih četvrti, pogotovo oko nekih projekata koji se tiču kvartova, gdje ćemo tražiti da sami ljudi odaberu što je ono što žele za svoje kvartove, što su i svoje vrsni referendumi. A oni pravi referendumi će sigurno biti prakticirani za neka važnija pitanja za samu strategiju grada Zagreba. Vidimo na primjer da se odlagalište otpada ne može riješiti, Jakuševac treba zatvoriti. Jučer je gospodin Filipović zatražio da se skine s dnevnog reda pitanje sortirnice otpada u Resniku. Je li to možda jedno od pitanja koje bi se trebalo referendumom rješavati? Ne zaboravimo da pritom Zagreb ima i dogovor sa Zagrebačkom županijom oko zajedničkog zbrinjavanja otpada. Definitivno, međutim ono što bi referendum sigurno pokazuje je da svi Zagrepčani žele problem Jakuševca kao takvog riješiti. Ali gdje smjestiti ono što proizvode? Mi ćemo ponuditi naše rješenje, ali definitivno spalionice nisu rješenje u ekološkoj politici samoga mosta. Vesna Škare Ožbolt, Davor Filipović, Miroslav Škoro, vi, gospodin Željko Sačić, najavljuje mogućnost kandidiranja, jer kaže to od njega traže branitelji. Koje je prvo ime desnog krila Zagrepčana? A ja lokalne izbore ne bi ni definirao po političkom spektru na ljevicu ili desnicu. Mislim da je stvarno došlo i da su ovo možda zadnji izbori gdje ćemo možda čuti neke populističke parole, neka obećanja koja neće biti sprovediva. Međutim, mislim da će biti ovi izbori jedini oni gdje ćemo odlučivati da li će gradonačelnik zajedno sa svojim timom stručnim moći rješavati probleme ili ga neće moći rješavati, jer komunalno gospodarstvo, izgradnja vrtića i škola i sve one probleme koje tište grad Zagreb ne rješava desnica ili ljevica, nego osoba koja ima viziju, stručnost i suradnju sa građanima grada Zagreba da to zajednički rješavamo. Kad sam već spomenuo desno krilo, nogometni termin, imate nogometni background, igrali ste nogomet, bili ste i reprezentativac, večeras Dinamo igra protiv Tottenhema. Imali šanse stići tih 2-0 možda, s obzirom na sva ova događanja? Da me pitate za juniore Dinama, ja bih vam danas rekao da bi bilo 4-0 za Dinamo, jer je naša škola stvarno u samom vrhu Europe, gdje smo mi momčadi poput Tottenhema, Manchester United, Arsenala redovito pobjeđivali. 2-0 je stizljiv rezultat i ja mislim da ćemo mi to uspjeti postići, a s druge strane, mislim da je baš budućnost Dinama u našoj omladinskoj školi Hitrec Kacijan, iz koje su proizašla imena poput Eduarda da Silve, Čorluke, Čaleta, Nike Krančara, Luke Modrića, i sa svima njima sam imao prilike razgovarati i pratim ih kroz recimo ove turnire tipa Ramljak, gdje i dan danas gledam te nove mališane koji dižu te pehare i zalog su za budućnost. Tako da ste me pitali za juniore, ja bih vam danas rekao da ćemo dobiti 4-0. Zašto Rijeka može sagraditi stadion, Osijek može sagraditi stadion, Zagreb ne može? Zagreb je, odnosno Dinamo kao takav, je vrlo kompleksna tematika i vidjeli ste sada, jučer je zapravo i sam gospodin Mamić imao preskonferenciju vezano za pravomoćnu presudu sada, za koju gledamo sada ishod koji će biti. Dakle, da li će on doći u Hrvatsku, biti izručen ili će tu kaznu vrlo potencijalno morati izvršiti u samoj Bosni i Hercegovini. Ovaj korak sada što se dogodio je zapravo pobjeda, iz razloga što možemo Dinamo još više približiti samim članovima, odnosno navijačima, što je zapravo i ključ,
kao što to recimo ima jedan Bayern München ili jedna Barcelona ili određeni portugalski klubovi koji dan danas su velika imena Lige prvaka, gdje će se onda na temelju zakona o udrugama moći konačno formirati i skupštine i nadzorni odbori, a te skupštine nadzorni odbori će onda birati predsjednika, odnosno predsjedništvo koje će voditi taj klub. Postoji još jako puno problema koje tu treba rješavati. Primjerice, još je nekoliko nepravomoćnih presuda koje čekamo ishod. Nadalje, imali smo slučajeve gdje su gospođe u računovodstvu proknjižavale transakcije da bi kasnije koristile svoje revizorske firme da bi te transakcije pregledavale. Direktori stadiona su koristili svoje firme za održavanje stadiona. Vidjeli smo šta se dogodilo sa nabavkama stolica, sa umjetnom travom i sa prodajem šalova. Dakle, mislim da je ova presuda danas samo jedna u nizu koja će se događati kako bi se konačno, dakle, Dinamo kao takav približio samim članovima koji bi trebali odlučivati o takvim temama kao što je i izgradnja stadiona i strategija i sudbina samoga kluba. Ali kratko, lokacija stadiona, da li je to postojaća neka nova, ko treba graditi, Dinamo, grad ili neko treći? Samo Maksimir je lokacija i ona će uvijek ostati kao takva, kao prepoznatljiva za naš Dinamo, koji je i simbol grada Zagreba. A što se tiče samog financiranja, to je najmanji problem. Jer imate recimo primjer jednog ljudskog vrta u Mariboru, gdje su čak određene svote financirane od strane Europske unije. I tu vidim jednu suradnju između Europske unije, grada Zagreba, a i same države potencijalno i HNS-a, gdje možemo sagraditi taj nacionalni stadion u Maksimiru, koji će biti onda prava ljepotica i gdje ćemo imati ponovno pune stadione. Nakon ovih lijepih sportskih razgovora za kraj i ona tamna strana toga, evo i ovaj slučaj pres konferencije pokazao je ili barem naznačio mogućnost korupcije i u pravosuđu. Ima li toga i u Zagrebu i kako se toga uopće riješiti i u gradu Zagrebu i u našem društvu? Ona jučerašnja presica je pokazatelj samo da ili je riječ o klevetama ili je riječ o najvećoj korupcijskoj aferi unutar samoga pravosuđa. Jedini način kako su to rješavale zemlje, primjerice u Aziji gdje sam živio, jest transparentno poslovanje, prikazanje svih transakcija i gdje bi mi onda sa takvim načinom, jednim učinkovitom, približili to građanima grada Zagreba da mogu u svakom trenutku vidjeti šta se događa i da mi možemo u svakom trenutku opravdati ne svaku kunu, nego svaku lipu. Evo. Koga vidite u drugom krugu? Mi smo sigurno u drugom krugu, ako god će nam biti protukandidat, mi ćemo za nju ili za njega biti spremni. Hvala vam lijepo, gospodine Troskot, puno uspjeha. Hvala i vama. Bio je to Zvonimir Troskot, kandidat Mosta za gradonačelnika grada Zagreba. Razgovor sa gospodinom Troskotom, nastavak je razgovora s kandidatima za gradonačelnike na lokalnim izborima 2021. godine. Budite i dalje s nama. Lokalni izbori 2021.